Jedan video danas, ovo je stvarno zadnji jer sad će završiti šetnje. Morat ću po Leni, samo ću nastaviti u revijalnom tonu sa emocijama. Ne znam ni kad ću vam staviti ovaj video, možda ću ga miksati s nekim drugim koje će u međuvremenu snimiti, ali evo ovaj serije emocija. Vezano za to, znači kada dozvolimo da tuđe raspoloženje ili tuđa emocija upravlja time kako ćemo se mi osjećati, onda mi odnosno onda mi ključeve svog života dajemo toj drugoj osobi, znači ona upravlja nama. Ako je ona ljuta, znači ne znam, ako je ta osoba ljuta i onda to vama upropasti dan, onda ste vi svoju moć vlastitu i ključeve svog života predali u ruke toj osobi i ona vam u stvari kreira vaš život, ne kreirate ga vi sami. Stoga nikad ne možemo, znači svaka osoba za sebe odlučuje kako će se osjećati i nismo mi krivi, niti, evo da se okrenem, niti o nama ovisi kako će se netko drugi osjećati. To je samo izbor, znači kad vam neka osoba kaže ti si kriv ili kriva zato što sam ja ljuta, zato što meni ide loše, to je samo izraz manipulacije. Ako vi u to povjerujete, onda znači da u stvari ne razumijete da se radi o manipulaciji i da ključevi sreće bilo koga su samo u njegovim, ne razumijete da su samo u njegovim rukama. Znači ključ mog raspoloženja i moje sreće nije u rukama ni mog djeteta, ni mog muža, ni države, ni poslodavca, ni vremena, ničega. Samo je to u mojim rukama. Ja mogu odlučiti da li ću se u nekoj situaciji osjećati dobro ili loše i samo ja, nitko. Može moj suprug biti taj dan vrlo nervozan i može mu biti jako loše, ali to ne znači da zato ja moram biti nervozna i da meni treba biti loše, baš da pače, baš taj dan je jako bitno da ja održavam brigu u svojoj vibraciji, da jer ću time u stvari pomoći i njemu da on podigne i svoju, jer ću stvoriti okruženje i okolinu koja će ga brže vratiti onda sebi. I tu je, dakle, a to da on sad meni onda, kad ja, ne znam, ako je on nervozan i onda već znam da možda reagira tako da će imati potrebu me nečim možda ili povrijediti ili uvrijediti iz svoje vlastite nemoći, ako se ja na to nalijepim i onda krenem gle njega, kakav je on, što on to meni radi, odakle mu pravo. Mislim, onda se ja njemu predala ključeve svog života, dala sam to u njegove ruke, određujem da on, dozvoljavam mu da on određuje kako ću se ja osjećati. Ovo vam sad dajem primjer, evo, kroz, ajmo reći, bračne odnose, jer to je tako često, ono, znate, ne znam, žena dođe s posla i brže bolje kuha ručak, nije se pošteno ni skinulo i onda dolazi suprug, sat vremena kasnije, nervozan, a nije niti opskrbio ni namirnice, niti je išta kuhao i onda još njoj prigovori, pa šta ti ne možeš ručak skuhat na vrijeme, i onda nastane tu svađa. A umjesto da žena razumije tu svoje potrebe i da on razumije svoje potrebe ili da ono razumijemo zašto je netko takav. Znači kad smo povezani sa sobom, onda nećemo dozvoliti da to utječe na naše raspoloženje, da se svađamo, nego ćemo iz dubokog razumijevanja i povezanosti sa svojim emocijama i potrebama ostati i mirni i stabilni u toj situaciji i pitati se ok, što mi nedostaje pa se tako ponašam ili što njemu nedostaje pa se tako ponaša i na taj način u stvari pomoći i sebi da ostanemo u dobroj vibraciji, ali i njemu da podigne svoju, jer ćemo potpuno drugačije komunicirati i djelovati nego kad reagiramo iz onog tijela boli ili ono na prvu iz onog gleka kako se on to meni usudi. To vam je, znači, to vam znači u stvari svjesno življenje. To je taj put prema sebi o kojem ja govorim, koji ide preko emocija, koji ide preko razumijevanja, koji ide preko svjesnog promatranja onog što nam se zbiva, a ne samo preko ono reaktivnog reagiranja, ono, gle, ja meni, ti tebi, to je ping pong, to nije život, tu nemamo kontrolu nad time. Život znači da zaista živimo svjesno, da smo svjesni svakog trenutka, da nismo u prošlosti, da nismo u budućnosti, da se ne lijepimo na tuđe, nego da ostanemo povezani sa sobom. Kad izađemo iz balansa, a to znamo po tome kako se osjećamo, jer čim ste nemirni, nesretni, nezadovoljni, znate da niste balansirani, da niste povezani sa sobom, samo je pitanje da se pitate, ok, dakle, što mi nedostaje, što si ja sam trebam dati, što si onda date, zadovoljite tu svoju potrebu
povežete se opet sa sobom i idete dalje. Tako vam je to. Eto, nadam se da je ova serija emocija time završena, pa će doći onda inspiracija za neke druge teme. Uživajte u danu. Lijep pozdrav. Hvala što pratite, gledate, dijelite. Hvala što ste uz mene. Pozdrav.